Djeca su jedan od najvažnijih plodova dunjalučkog života. Islam je njihovom razvoju i odgoju dao izuzetno važnu dimenziju. Odgajanje djece i budno bdijenje nad njihovim odrastanjem jedna je od veoma bitnih islamskih dužnosti svakoga roditelja. Međutim, izreka koja kruži generacijama ima smisla u onome o čemu govori, a ona glasi: odgoj djeteta počinje 20 godina prije njegova rođenja. Danas roditelji misle da znaju kako najbolje odgojiti dijete i teško primaju savjete, jer oni znaju šta je najbolje za njih. Nažalost, činjenično stanje pokazuje rezultat koji je uveliko primijeten u našim zajednicama, ali kao pogrešan. Gdje smo zakazali? Pitali smo struku, a ona se vraća u kolijevku. Problemi u ponašanju se mogu pojaviti i još tokom predškolskog i ranog školskog perioda. Međutim, ono što je karakteristično da se oni intenziviraju u periodu adolescencije. Tada su svakako intenzivniji i češći. Nije svaki oblik, nije svaki poremećaj u ponašanju zapravo i problematičan. To je period kada u jednoj fazi možemo i reći da i prihvatljivo, jer oni eksperimentiraju u tom periodu sa različitim oblicima ponašanja, eksperimentiraju jednostavno sa onim da vide gdje su granice, šta je prihvatljivo. Međutim, to ne znači da mi možemo odmahnuti rukom i reći u redu, nismo to primijetili, samo od sebe će nestati. Treba da reagiramo, da usmjeravamo, kanališemo te oblike ponašanja. Kao roditelji trebao bismo da znamo s kim se dijete druži, da mi odobrimo te prijatelje, da smo uvijek u kontaktu sa roditeljima njihovih prijatelja i ne da vjerujemo apsolutno sve što kažu, već da jednostavno na neki način provjeravamo, da uvijek propitujemo, ispitujemo šta je to, gdje djeca idu, s kim se druže, na koji način provode vrijeme. Trebalo bi da ono bude ispunjeno pozitivnim vrijednostima, pozitivnim sadržajima. Slobodno vrijeme je danas jako važan faktor, odnosno način i sadržaj na koji se to vrijeme provodi. Upravo je to vrijeme, slobodno vrijeme djeteta danas podložno negativnom utjecaju, možda više nego ikad ranije u prošlosti. I treba mladi, oni nisu jednostavno oni nisu u mogućnosti da sami organiziraju i kreiraju to slobodno vrijeme. To vidimo u tome što oni svoje slobodno vrijeme provode na stihijski, nesadržajan, besciljan način. A da je nažalost tako, potvrđuju policijski izvještaji koji govore o krivičnim djelima koja čine maloljetnici. Kako nam je kazao portparol uprave policije, oni se bave posljedicama koje dobivaju novu dimenziju. Društvo i sistem u cjelini na neki način bi morao povesti malo više računa na koji način prevenirati pojavu maloljetničke delikvencije, odnosno povećanja broja izvršenja krivičnih djela, odnosno te delikvencije kod maloljetnika. Nažalost, policija u svom poslu evidentira ove podatke. One su dobra osnov za dalji rad i za, na neki način, razrađivanje planova, smjernica, strategija, kako djelovati u tom pravcu. Nažalost, policija kao represivni organ, pa i organ odvraćanja, na neki način, od izvršenja krivičnih djela i prekršaja, nismo uvijek u mogućnosti mi na adekvatan način ni preventivno djelovati kad su pitanje maloljetnici. Prvenstveno govorim ovdje da bi tu odgoj i edukacija su osnov za na neki način smanjivanje broja budućih delikvenata u društvu. S tim u vezi, svako od kreatora našega priloga vraća se na proces odgoja, odnosno porodicu koja ima najveću ulogu u odgoju. Jako je bitno razgovarati sa roditeljima i ukoliko roditelji dobiju, a često se dešava, savjet bilo od bilo koje ustanove ili od škole, često pribjegavaju, odnosno izbjegavaju bilo kakav vid podrške djetetu, smatrajući da svi ostali su krivi ili da je dužnost školske ustanove da odgaja i razgovara s njegovim djetetom. To je naravno pogrešno jer znamo da sve što nosimo, nosimo jel iz kuće.
Bitno je razgovarati sa svojim djetetom, ne očekivati da će pedagog, psiholog, socijalni radnik, pa čak i policija riješiti probleme ukoliko adolescent pokaže neka devijantna ponašanja. Ne možemo biti helikopter roditelji, ali ne možemo također pustiti adolescenta da bude prepušten samom sebi. Jer baš ako adolescent nema toplo ozračje, nema razumijevanje i gleda ga se kao, danas ćemo često čuti, kao balavca, ne gleda se kao mladu ličnost, ne možemo očekivati da ćemo razviti određeni topli odnos sa njim, a također ne možemo očekivati da će ta mlada osoba pokazati interese za neke van nastavne aktivnosti koje su društveno poželjne. Naravno, ja kažem, uvijek ima izuzetaka, ali sve polazi od porodice. Roditelj mora da zna gdje se njegovo dijete nalazi, s kim se druži, naravno ne zadirajući konstantno u intimu, pa da se stvori neki kontraefekat. Ali ne može biti da ne bude prisutan u dječjem životu, odnosno životu adolescenta. Sad kad sam rekla dječjem životu, naravno sve polazi od malih nogu. Pa ukoliko pribjegavamo dok su djeca mala, da stalno im dajemo telefone, dajemo im da stalno gledaju televizor i svim tim tehnologijama pribjegavamo samo kako bi roditelj imao ili mira ili dođe ili ne zna kako izaći na kraj sa djetetom, neminovno da će postojati neke posljedice. Bitno je razgovarati sa svojim djetetom, tražiti načine kako doći do njega, prihvatiti ga i ne osuđivati. A to je danas jako teško, jako izazovno, ali nije nemoguće. Mnogo je hadisa u kojima se pominje vrijednost odgoja djeteta, što govori da nam je jedna od najvećih obaveza odgojiti svoje dijete u duhu vjere i da je koristan svome društvu. Zato se islamske vrijednosti odgoja mogu svrstati u jednu od najboljih metoda i načina odgoja, bilo da se radi o tradicionalnom ili savremenom, što nam govori da vraćanje etike i moralnih vrijednosti u praksi je od neprocjenjive vrijednosti. Roditelj, svaki roditelj, bez obzira koje vjere, koje nacije, nije bitno, a posebno musliman, priželjkuje i želi da mu dijete bude sretno, uspješno, zadovoljno. Mi muslimani, da kažemo, i na ovome svijetu, a i tako isto na budućem vječnom svijetu, jer to je naše ubjeđenje, moramo krenuti od samog početka. To jest, prvo roditelji trebaju sebe odgojiti. Jer najbitniji je taj faktor, tako da kažemo, da su roditelji odgojeni, da oni sebe pripreme. I kada oni dobiju dijete, dođe na svijet to novorođenče, da oni znaju sa tim znanjem, ovdje naglašavamo islamsko znanje, osnovne stvari da pouče djecu. Među prvim stvarima, kako se preporučuje u islamu, jeste da roditelji trebaju ubaciti ili utisnuti ljubav djetetu prema stvoritelju, prema Allahu Dželešanuhu, prema njegovom poslaniku, prema knjizi Allahu i Kur'anu, da ga od samog početka, dok dijete još ne progovori, da mu jednostavno govore kako se tamo prenosi u islamskoj literaturi. Neki islamski učenjaci govore i kažu da bi trebalo djetetu spominjati često riječi la ilaha illallah, da to uđe u dječje uši, u dječje srce. Jel? Isto tako, normalno, roditelj, kao smo već rekli na početku, mora biti spreman za odgoj svoje djece, mora on svojim primjerom pokazati djeci kako se ponaša, mora pred djecom, lijepo da se ponaša, mora da bira riječ koje će kazati, govoriti, jer sve to dijete sluša, upija i na kraju, ako bude korisno, dijete će isto ko Bog da biti, tako da kažemo, dobro i korisno. Ako bude nešto loše, djeci to čuti i smatraće da je to tako treba, jer dijete ne zna, mi, dijete je, kako kažu, čisto. Ono se rađa, kao što veli poslanik alejhiselam, svako dijete se rodi čisto, znači na fitretu, to da prevedemo i kažemo, to je znači ono kako je Allah stvorio čovjeka u čistoj prirodi. Jer ono je čisto, njemu samo treba
da nastavi, da roditelj nastave da ga odgaju u toj čistoti. Roditelji stalno moraju biti oprezni prema svojoj djeci i stalno biti budni, stalno pratiti kretanje svoje djece, gdje su njihova djeca, kad su u kući, kako se ponašaju, ako ima neki problema da roditelj djeluju da to isprave, kada idu u školu, da dijete kad se vrati iz škole, da ga pitaju kako je bilo, šta je bilo, jednostavno da posvete vremena. Ja znam da danas je roditelj s većinom zauzeti i da, tako reći, i otac i majka rade, djeca u većini slučajeva budu sama i tako da kažemo prepuštena, hajde da kažemo samima sebi, ali roditelji moraju obratiti pažnju, pogotovo muslimani u današnjem vremenu, jer puno je ti izazova, puno je svega onoga što nas odvodi od tog lijepog, ispravnog ponašanja. I roditelji moraju voditi brigu o tome i moraju posvetiti vremena djeci i moraju biti svjesni toga, jer djeca su emanet, povjerenje. Allah je dao nama djecu na povjerenje. Isto kako kaže Muhammed a.s. da je svaki čovjek kao pastir, onaj koji ima neko stado, pazi i čuva, kao na primjer vođa koji je u državi, on je kao pastir i on je odgovoran za svo to društvo, kao predsjednik države ili, nije bitno, načelnik općine ili premijer kantona i tako dalje, da je odgovoran za svoje stado, to je za sve te stanovnike koji se nalaze tu, da lijepo prema njemu postupa, da ih savjetuje, da im omogući koliko je god to više moguće ljepši i bolji život. A isto tako roditelj, otac, majka, otac je pastir u svojoj kući, za svoju porodicu. On je glavni u porodici koji treba da se brine najviše o tim porodičnim, tako da kažem, jel, stvarima, da bi porodica bila ispravna, zdrava, i bit će odgovoran kod Allaha Dželšanu ako ne bude ispunio taj manet. Zatim majka isto ta koja je odgovorna za svoju djecu, da ih odgaja, pogotovo djeci je najpotrebna majka u tim prvim danima, odnosno tom najranijem periodu njihovog života. I svi ćemo, jeli, biti pitani, svima je nama povjeren taj emanet, i ako smo svjesni toga, ako čujemo te riječi od poslanika alejhiselam i to ispravno shvatimo, razumijemo, trebali bismo se prema tome i ponašati na taj način, i ako Bog da, nadamo se da će uspjeh doći, da će rezultat biti onakav kako ga želimo. Podsjećamo, odgajanje djece trebalo bi biti uravnoteženo između podsticanja i spominjanja. Najbitniji element u ovome jeste omogućavanje zdrave okoline u kojoj će dijete biti upućivano, što znači da bi odgajatelji, roditelji trebali unositi vjersku metodologiju odgoja i što vjera nalaže. S druge strane, ne propustiti niti jedan moment slučaju.